Stanovnici male poljoprivredne zajednice ostali su u šoku i strahu nakon niza zločina. I kako je lov na osumnjičene bivao sve obimniji, obratili su se FBI-u za pomoć. Putovali su više od 1600 km u potrazi za smrtonosnim počiniteljima. U lipnju 1997. val zločina je poput tornada pomeo Iowu. Iza njega je ostao trag koji se sastojao od pljački, otmica i ubojstva, a zatim je krenuo i dalje. Ja sam Jim Kellstrom, bivši načelnik FBI-eva ureda u New Yorku. FBI je angažirao svoje ljude da bi osumnjičenima ušao u trag. No u trenutku kada su identificirani, oni su već imali 12 sati prednosti. Rano jutro, 11. lipnja 1997. Iowa, poljoprivredno područje bogato usjevima i stokom. Većina pomoćnog osoblja na farmama došla je već prije nekoliko sati da bi počeli obavljati svoje zadaće. No jedna osoba koja nikada nije propustila svoju smjenu nije se toga dana pojavila. Njezin se šef, farmer s obližnje farme, zabrinuo kada ju je nazvao, a nitko se nije javio. S obzirom da je živjela sama, otišao je provjeriti što se događa. Primijetio je da nema njezina kamioneta, a ulazna vrata su bila odškrinuta. Unutra je pronašao beživotno tijelo svoje zaposlenice Barbare Garber. Glavni zamjenik šerifa u okrugu, Paul DeGist, javio se na poziv upućen hitnoj službi. U 20 godina koliko radim za policiju, imali smo samo 5-6 ubojstava. Ubojstva se nisu često događala. Kada smo ušli u dnevnu sobu, primijetili smo truplo Barbare Garber. Potpuno odjevena, sjedila je uspravno u stolici. Bila je nagnuta u lijevo. Glava joj je krvarila. Šerif je nazvao stručnjake iz odsjeka za kriminalističke istrage da obrade mjesto zločina. U tu ženu u srednjih godina netko je iz neposredne blizine pucao 4 puta dok je sjedila u stolici. Tehničari su blizu žrtve otkrili čahure kalibra 22. Pokraj njezinih nogu pronašli su napola pojeden doručak. Specijalni agent Michael Barrier je rekao da na truplu nije bilo rana koje bi ukazivale da se branila. Kuća nije izgledala kao da je u nju provaljeno. Izgledalo je kao da je netko jednostavno ušao u kuću. Kuća je imala i video nadzor, no nije bila opljačkana. A bilo je i očito da iz kuće nije ništa odneseno, osim što njezina vozila nije bilo u kolnom prilazu. Detektivi su svim policijskim agencijama u toj regiji izdali upozorenje da obrate pažnju na nestali kamionet. Istražitelji su razgovarali s njezinom najbližom susjedom koja je živjela 400 metara dalje. Ona je to jutro prije zore primijetila nešto sumnjivo. Vidjela je nepoznatu limuzinu ili karavan kako unatrag izlazi iz kolnog prilaza gospođe Garber.
no nije vidjela tko se nalazio unutra i nije zapamtila registarske oznake. To je bio neki tip starije karavana, plavog, u ne baš dobrom stanju. To vozilo nisu ranije viđali kod gospođe Garber, tako da smo pretpostavili da je to bilo vozilo osumnjičenika. I dok je policija razgovarala sa susjedom, policijski radio pozivao je na uzbunu. Upravo je bila opljačkana banka u 8 km udaljenom naselju Gibson. Reagirali su zamjenici šerifa iz dvaju okruga. S obzirom da novac koji je pohranjen u banci osigurava federalna vlada, pozvan je FBI. Yes. Robbery. Where's it at? Slučaj je dodijeljen FBI-evu agentu Scottu Frenchu. Okay. All right, we'll be heading right there. Larry, we got a bank robbery at Gibson. Okay. All right. Okay. Two males. Who are they armed with? All right, bye. Banka je kao i obično ujutro otvorila vrata svojim malobrojnim stanovnicima. U Gibsonu ih živi samo 70. It has one paved road. Postoji asfaltirana cesta koja vodi do Gibsona. Ostatak tog područja okružen je obradivom zemljom s nekoliko pošljunčanih cesta koje vode iz mjesta. Agentu Frenchu trebalo je više od sat vremena da tamo stigne. Šerifovi zamjenici okružili su mjesto zločina da bi uzeli izjave svjedoka. Bankovni službenici rekli su istražiteljima da se pljačka dogodila oko 10 sati. U vrijeme pljačke, osim blagajnika i upravitelja, nije bilo nikoga u banci. Dvojica naoružanih pljačkaša sa skijaškim maskama preko lica, u rukavicama i u smećim radničkim hlačama, upala su u banku. Jedan je imao sačmaricu, a drugi pištolj. Pokupili su gotovinu i banknote i stavili ih u plastične vreće za smeće. Pobjegli su sa 65.000 dolara u gotovini. Iako su imali maske preko glave, zaposlenici banke su smatrali da su obojica bili bijelci. Štedionica u Gibsonu nije imala nikakav sigurnosni sustav. Nisu imali ni videokamere. Time je istražiteljima teže jer nemaju nikakve dokaze osim iskaza svjedoka. Samo je 10-godišnja djevojčica nešto vidjela. Agentima je rekla da se vozila na biciklu s druge strane ulice u trenutku kada se dogodila pljačka. Dvojica muškaraca sa skijaškim maskama iskočila su iz sivog auta držeći vreće u rukama. Potom su utrčali u banku. Djevojčica se odvezla dalje prije nego što su oni izašli iz banke. Nije zapamtila registarske oznake. Policija je izdala tjeralicu. Smatrao sam da su u ovom slučaju pljačkaši s tog područja. Kao prvo, Gibson banka je na veoma izoliranoj lokaciji. Kao drugo, obojica su bili odjeveni u radničke hlače, što je tipično za radnike u tim zajednicama. Šerifov zamjenik, koji je bio na putu prema mjestu gdje se dogodila pljačka,
Krenuo je pretraživati ceste za koje je postojala mogućnost da su ih pljačkaši koristili za bijeg. 4 kilometra od banke primijetio je sivi auto. Izgledalo je kao da je napušten nasred polja. Nije bilo nikoga. Provjerio je auto i dojavio broj registarskih oznaka. Auto je bio registriran na tinejdžerku Island Schultz, koja je živjela u blizini. Pomislio sam da je vrlo neobično da je vozilo tamo. Znajući da oni žive samo nekoliko kilometara dalje, odvezao sam se do njihove kuće. Ljudi u Iowi su povezani, tako da je policajac poznavao obitelj Schultz. U kući te tinejdžerice nitko mu nije otvarao vrata. Otkrio je da su ulazna vrata otključana. Unutra je pronašao 18-godišnju Island Schultz kako leži ustrijeljena na podu. Paul DeGist je bio uvjeren da je ovo ubojstvo povezano i s prvim ubojstvom i sa pljačkom banke. Nismo bili potpuno sigurni da su ti događaji povezani. Svi su se dogodili u krugu od 8 kilometara. To nije uobičajeno u ruralnoj Iowi. Dva trupla i pljačka banke, i to u samo 2 sata. Nedavno maturirala djevojka bila je 2 puta pogođena u glavu iz neposredne blizine. U blizini njezina trupla pronašli su kasetu i 2 čahure istog kalibra, kao i čahure na prvom mjestu zločina. Kao i kod prethodnog ubojstva, istražitelji nisu pronašli znakove provale, a ni na djevojci nije bilo ozljeda koje bi upućivale da se branila. Specijalni agent Michael Barrier otkrio je još jednu važnu vezu s prvom žrtvom Barbarom Garber. Pretraživanjem susjedstva Schultzovih došli smo do informacije da je netko vidio zeleni kamionet koji je bio parkiran na kolnom prilazu Schultzovih oko 9:30 tog jutra. To nam je bilo zanimljivo zato što je kamionet Barbare Garber bio tamno zelen. Pretpostavljali smo da je njezin kamionet ukraden, a da je završio kraj kuće Schultzovih, i time su ta dva ubojstva bila povezana. Oba trupla su poslana na obdukciju. Analizom metaka potvrđene su sumnje istražitelja. Obje su žrtve ubijene istim oružjem, poluautomatskim pištoljem kalibra 22. FBI i mjesni istražitelji osnovali su zapovjedni stožer. Otvorili su telefonsku liniju za dojave i kontaktirali su medije. Imali smo veliku sobu koja je služila za analiziranje prikupljenih podataka. Počeli smo uspoređivati podatke koje smo dobivali iz svih dijelova zajednice. Mediji su tim slučajevima posvetili puno pažnje, što je pomoglo da je i telefonskih poziva bilo više. Šerifovi zamjenici provjerili su 10 dojava. Jedno od njih uputio je tinejdžer koji je vidio zeleni kamionet koji odgovarao opisu kamioneta čija je vlasnica bila radnica s farme. Tinejdžer je ujutro bio u mjestu Oskaloosa i primijetio je kamionet u kojem su se nalazila 2 muškarca. To baš i nije bilo puno informacija, pogotovo zato što su takvi kamioneti bili uobičajeni na tom području. Primili smo 10 dojava o tome gdje su ih sve ljudi vidjeli. No od većine tih dojava nije bilo nikakve koristi. Radilo se o kamionetu koji je proizveden 1997. i svi koji su vozili takav kamionet u okrugu toga dana su bili zaustavljeni. Svi, osim vozača koji je vozio kamionet ubijene.
Istražitelji su se raširili po terenu pretražujući male gradove u okrugu u potrazi za svjedocima koji bi mogli dati više podataka. Pronašli su muškarca koji je rekao da je oko 10.30 ili oko 11. jutra nešto vidio. Vidio je tamno-zeleni kamionet blizu grada Oskaluse. Svjedok je rekao da vozača nikada prije nije vidio u tom kamionetu. Tvrdio je da je s njim bio i suvozač, no kamionet je krenuo dalje prije nego što je mogao vidjeti o kome se radi. Osoba koja je to prijavila prepoznala je vozača kamioneta. Bio je siguran da je kamionet vozio Jamie McMahon, kojeg je on poznavao. Isto tako je rekao da je u kamionetu bila i druga osoba, no nije ju vidio izbliza, pa ne zna je li to bio muškarac ili žena. Pod kraj prvog dana istražitelji su znali ime i imali su opis mogućega osumnjičenika, koji je bio odgovoran za dva ubojstva i pljačku banke. Bio je to 22-godišnji Jamie McMahon. Agenti i detektivi su se nadali da će sustići njega i njegova neidentificiranoga sukrivca prije nego što bude još mrtvih. Lipnja 1997. dan nakon što su ubijene dvije stanovnice Iowa i nakon što je opljačkana banka, FBI i mjesne vlasti imale su ime mogućeg osumnjičenika. McMahona su posljednji put vidjeli kako vozi zeleni kamionet koji je pripadao ubijenoj ženi. Istražitelji su smatrali da je njegov neidentificirani suputnik najvjerojatnije njegov ortak. Specijalni agent Michael Barrier saznao je da je posljednje prebivalište Jamesa McMahona bio dom njegovih roditelja u Oskalusi. Njegovi su roditelji bili zabrinuti kada im se javio agent Barrier, jer nisu vidjeli sina otkako su se dogodili zločini. Kada smo s prijateljima i članovima obitelji razgovarali o Jamieu McMahonu, saznali smo da je bio dobro dijete i da je bio vrijedan. No, da se nekako promijenio tijekom posljednjih nekoliko mjeseci prije tih zločina. Počeo je mršavjeti i prestao je raditi. Činilo se da ima problema. Istražitelji su stigli u dom McMahonovih da bi ga pretražili i da bi još više saznali od njegovih roditelja. Tijekom prethodnih nekoliko tjedana, McMahon je provodio puno vremena sa svojim 18-godišnjim polubratom, Christopherom Kaufmanom. Kaufman je živio u blizini, no njih su dvojica imali različito društvo i nisu se puno viđali. U zadnje vrijeme bili su nerazdvojni. Sada obojice nije bilo. S obzirom da su banku opljačkale dvije osobe i da su svjedoci vidjeli McMahona kako vozi kamionet u kojem se nalazila još jedna osoba, pretpostavljali smo da je Chris Kaufman ta druga osoba koja je bila s Jamiem McMahonom. Detektivi su razgovarali s McMahonovim prijateljima koji su se sjetili da su ga vidjeli s Christopherom Kaufmanom kasno tijekom noći uoči zločina. Vozili su se u starom plavom karavanu. Jedan je prijatelj taj auto posudio McMahonu. Radilo se o plavom karavanu koji je možda, ako ga gledate sa stražnje strane, izgledao kao običan auto limuzina. To isto možemo povezati s vozilom koje je susjed vidio na kolnom prilazu Barbare Garber ranije tijekom tog jutra. Istražitelji su pretražili auto, no nisu pronašli nikakve dokaze koji bi fizički povezali McMahona ili Kaufmana s ubojstvom Barbare Garber. McMahonovi prijatelji su spomenuli da je on oduvijek želio tamno-zeleni kamionet kakav je imala žrtva, no nije imao novca. Jamie je bio opčinjen ovim tipom vozila. Ranije tijekom te godine bio je naručio kamionet, koji je bio isti kao ovaj koji je pripadao Barbari Garber. No, nije imao novca da ga plati, pa je otkazao narudžbu. Njegovi su prijatelji dodali da je dan prije ubojstva McMahon svratio s Kaufmanom da bi posudio poluautomatski pištolj kalibra 22, za koji je tvrdio da mu treba da bi mogao pucati na mačke skitnice. Problem.
Istražitelji su od njegovih prijatelja tražili da ih nazovu u slučaju da im se osumnjičeni javi. Vlasti su saznale od nekoliko drugih prijatelja da je osumnjičeni ubojica u posljednje vrijeme zlorabio drogu metamfetamin. Specijalni FBI agent Scott French bio je zabrinut za McMahonovo mentalno stanje. Oni koji zlorabe metamfetamine imaju kojekakve nuspojave, a jedna od njih je da mogu biti budni nekoliko dana. Druga je da gube apetit. No ono što više brine policiju je da pod utjecajem droge imaju prilično pomućenu sposobnost prosuđivanja. Postanu paranoični i lagano se uzrujaju. Pokrenut je obiman lov na polubraću i na tamno-zeleni kamionet koji još uvijek nije bio pronađen. Agenti i policija su obavijestili i dodatne policijske agencije. Izdani su nalozi za uhićenje McMahona i Kaufmana zbog ubojstva i bijega. U početku smo smatrali da su napustili ovu državu i mogli smo samo nagađati kuda su otišli. Većina istražitelja bila je čvrsto uvjerena da su najvjerojatnije otišli u Meksiko. Istražitelji su ponovno posjetili domove njihovih prijatelja i obitelji, misleći da će im se on javiti. McMahonova bivša djevojka dala je dozvolu FBI-u da postavi prislušni uređaj na njezin telefon. Ako je nazove, agenti će biti spremni locirati ga. Dok se lov na McMahona i Kaufmana nastavio, radna skupina je primila jedan poziv. Dva bračna para koja su živjela u blizini prijavila su nestanak njihovih kćeri. Radilo se o srednjoškolkama. Jedna imala 16, a druga 17 godina. I od prethodne večeri nisu se vratile kući. Bile su najbolje prijateljice i uvijek su bile zajedno. Istražitelji su otkrili da su se McMahon i Kaufman zabavljali s nekoliko djevojaka u motelu Oskaloosi noć uoči zločinačkog divljanja. U motelu je službenica rekla istražiteljima da su djevojke tu prespavale i da su to jutro, kada su se dogodili zločini, još uvijek bile u sobi. Zaposlenica je poslije istog dana vidjela McMahona i Kaufmana u zelenom kamionetu. Rekla je da su njih dvije otišle s polubraćom. Bili smo zabrinuti za sigurnost njih dvije. U to vrijeme sam smatrao da je Jamie bio voljan ubiti nekoga koga je poznavao, pa da su stoga djevojke možda u opasnosti. Istražitelji su reagirali na obećavajuću dojavu. Netko je primijetio McMahona i Kaufmana u prikolici, koja je bila nekoliko kilometara od njihove obiteljske kuće. Nismo htjeli riskirati, a nismo ni znali u kakvom su mentalnom stanju. Pa smo pozvali FBI-ev tim za posebna oružja i taktike. Oni su okružili prikolicu i prišli su joj iz nekoliko različitih smjerova. Policajci su pozvali McMahona i Kaufmana da izađu. Nije bilo nikakva odgovora. Policija je nahrupila unutra, spremna da upotrebi oružje. Come on, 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 come on
Istražitelji nisu pronašli ni bjegunce, ni djevojke. Dojave o polubraći, koje su navodno vidjeli u ukradenom zelenom kamionetu, dolazile su čak iz Južnog Teksasa. Specijalni agent Michael Berrier shvatio je da sa 65.000 dolara gotovine i prednošću od 12 sati, njih dvojica u tom trenutku mogu biti bilo gdje. Zaista nismo bili u mogućnosti odrediti kuda su eventualno otišli. Imali smo informacije da su možda otišli u Minnesotu. Isto tako smo imali informacije da možda imaju prijatelje ili rođake na Floridi. No zaista nismo imali nikakve čvrste smjernice u kojem su smjeru otputovali. Nakon 7 dana potrage, FBI je primio poziv. Kada je Jamie McMahon nazvao svoju bivšu djevojku, agenti su bili spremni, pripremivši uređaj za prisluškivanje. Tijekom poziva, McMahon je pitao znaju li vlasti tko je ubio gospođu Garber i Alan Schultz. Ispipavao je teren. Pokušavao je vidjeti što znamo i znamo li uopće da su oni osumnjičeni u tom slučaju. A ona mu je samo rekla, što ste napravili i zašto vas traže? Ubrzo je shvatio da je on osumnjičen i da znamo da su oni u to uključeni i spustio je slušalicu. Agent French saznao je da je McMahon bio na telefonu dovoljno dugo da mu se može ući u trag. Nakon što smo od Jamie-a primili poziv, pokušavali smo otkriti s kojeg je broja zvao. U jednom smo trenutku naišli na problem s telefonskom kompanijom izvan tog područja, zato što nisu mogli ni utvrditi, niti nam dati taj broj do sljedećeg dana. Agenti su saznali da je osumnjičeni ubojica zvao iz hotela na Floridi. Zaposlenik je prepoznao fotografije dvojice bjegunaca i potvrdio da su te dvije tinejdžerice s njima. No, upravo su svi zajedno otišli. Vremenski pomak zbog telefonske kompanije dao je McMahonu i Kaufmanu taman dovoljnu prednost ispred policije. Agenti su bili zabrinuti da će sada biti teže pronaći McMahona i Kaufmana jer su znali da im je FBI na tragu. Iako vlasti nisu ulovile McMahona i Kaufmana na Floridi, dvije tinejdžerice koje su putovale s bjeguncima uspjele su se vratiti svojim roditeljima. Istražitelji su ih ispitali o vremenu koje su provele s McMahonom i Kaufmanom. Potvrdile su da su boravile s tim mladićima u Oskaloosa motelu noć uoči zločina. Sljedećeg jutra su McMahon i Kaufman svratili u zelenom kamionetu ispuno gotovine. McMahon, koji je sa svoje 22 godine bio najstariji među njima, ponudio im je put na Floridu. Djevojke su nam rekle da nisu bile svjesne da se dogodilo ubojstvo. Nisu zapravo bile svjesne da se dogodila pljačka banke. No, bile su svjesne da se dogodilo nešto što je McMahonu i Kaufmanu omogućilo da dođu do tako puno novca. Djevojke su ispričale istražiteljima da su na izlasku iz grada stali kraj rijeke Des Moines. Jedan od polubraće bacio je veliku putnu vreću u vodu, no nikada im nije rekao što je unutra. Nakon toga su se njih četvero odvezli na jug prema Floridi. Prvi tjedan puta s McMahonom i Kaufmanom. Djevojke su se ponašale kao da se radi o praznicima. Dobro su se zabavljali, jeli su po restoranima.
odlazili su u zabavne parkove. Jedno od prvih mjesta gdje su stali bio je grad Branson u Missouriju. Tamo su se zabavljali. Putem su se fotografirali. Kod sebe su imale nekoliko fotoaparata. Te smo aparate uzeli i razvili smo film. Tako da smo imali fotografije McMahona i Kaufmana. A pogotovo slika Krisa Kaufmana, kako sjedio u kamionetu Barbare Garber. Nakon njihova putovanja u Disney World, djevojke su rekle da su im McMahon i Kaufman napokon priznali ubojstva i pljačku banke. Kaufman si je obojao kosu u plavo da bi prikrio identitet. I dok su bili na metamfetaminu, ti naoružani mladići rekli su i djevojkama da bi mogli njih ubiti. One su se prepale i rekle im da se žele vratiti kući. McMahon im je dao novac za taksi i vlak za povratak u Iowu. Rekle su istražiteljima da nemaju pojma kuda su polubraća otišla. Istražitelji su zaključili da djevojke nisu bile uključene u zločin. Na rijeci Des Moines jedan je pripadnik teritorijalne policije tijekom svojeg slobodnog vremena pronašao torbu u vodi. Otvorio ju je i pronašao par crnih skijaških maski i smeđih radničkih hlača. Policajac je pronašao i novčanik s vozačkom dozvolom. Javio je policiji i predao im dokazni materijal. Novčanik i vozačka dozvola pripadali su ubijenoj Aylan Schultz. Odjeća je odgovarala onoj koju su pljačkaši imali kada su pobjegli sa $65,000 u gotovini iz banke u Iowi. Devetnaest dana nakon što je započela potjera za McMahonom i Kaufmanom, osoblje šerifova odsjeka okruga Escambia na Floridi primilo je poziv. Jedan vozač iz Pensacole želio je razgovarati s policijom. Rekao im je da se vozio kraj obližnje autoceste, kada je primijetio zeleni kamionet. Noć prije na televiziji je vidio priču o lovu na McMahona i Kaufmana. Kamionet je odgovarao opisu vozila bjegunaca. Zaustavio se uz njihovo vozilo da bi ih bolje pogledao. Pomislio je kako vozač izgleda točno kao čovjek o kojem su govorili u emisiji. Stao je da bi nazvao policiju. Vlasti Iowe su željele biti sigurne da se ne radi o još jednom pogrešnom tragu. Izgledalo je obećavajuće, s obzirom da su osumnjičeni ubojice posljednji put viđeni na Floridi. Istražitelji iz Iowe su ih obavijestili da budu oprezni, jer smatraju da su bjegunci naoružani i opasni. Zamjenici šerifa su pretraživali lokalne ceste, shopping centre i parkirališta motela, tražeći bilo kakav trag bjegunaca ili kamioneta.
Na parkiralištu mjesnog motela dva su policajca primijetila zeleni kamionet. Registarske oznake i opis odgovarali su kamionetu koji su tražili. Radilo se o ukradenom kamionetu žrtve ubojstva u Iowi. Službenica motela prepoznala je na fotografiji McMahona i Kaufmana, no dodala je da je u njihovoj sobi neki treći čovjek. Dala je zamjenicima šerifa broj sobe. U strahu da su polubraća možda uzela taoca, zamjenici šerifa pozvali su tim za pregovaranje. Narednik Jerry Cox bio je zadužen za slučaj. Znali smo da su naoružani. Znali smo da su osumnjičeni za ubojstva. Znali smo da su opljačkali banku. Tako da smo pozvali naš tim i pregovarače za krizna stanja i stigli smo u motel. Motel je evakuiran. Snajperisti su zauzeli položaje na Kaufmanovoj sobi. Nitko nije znao tko je taj treći čovjek ili kakav je njegov odnos s polubraćom. Nisu mogli znati je li on još uvijek unutra. Osoba koja je obavljala pregovore osigurala je telefonsku liniju i pokušala ih je dobiti. Po tonu njegova glasa, pregovarač je smatrao da je on najvjerojatnije talac. Kada sam nazvao broj te sobe, prva osoba s kojom sam razgovarao je bio baš talac. Rekao mi je lažno ime i pokušao sam započeti s njim razgovor. Znajući naravno da mu to nije pravo ime i pokušavajući saznati u kakvoj je on to situaciji, u kakvom je fizičkom stanju i kakva je situacija u sobi. Rekao je da je upoznao bjegunce dok je auto stopirao i da se s njima jedno vrijeme zadržao da bi se zabavljali. Polubraća su budna već gotovo 4 dana i sada su se napokon slomila. U međuvremenu je on saznao da su oni osumnjičeni za ubojstvo i da su još uvijek naoružani. Bio je izvan sebe, nije znao što napraviti, a i znao je da ga oni mogu ubiti. Rekli su mu da neće dopustiti da ih uhite žive. I stoga se bojao i što učiniti, jer nije znao što su oni u stanju napraviti njemu. Pregovarač ga je pokušavao uvjeriti da napusti sobu, da će tim za spašavanje biti na vratima kada se on pojavi. I dok je on razmatrao što učiniti, McMahon se probudio. Jedna od stvari koja me najviše brinula je bila činjenica da smo znali da se drogiraju i da se već danima zabavljaju. Kad su ljudi pod utjecajem droge ili alkohola i kada dođe do pregovora, moramo biti svjesni da te kemikalije mijenjaju osobnost tog pojedinca i njegove reakcije. Mogu biti izuzetno agresivni. Pregovaraču je postalo jasno da bjegunci ne razmišljaju normalno, ako uopće razmišljaju. Prvo što je želio, bilo je izvesti trećeg čovjeka na sigurno, a da ne dođe do krvoprolića. Vlasti su itekako bile svjesne da situacija može brzo postati nasilna. Najviše sam mislio o tome da su dvoje već ubili.
i da su ta oba ubojstva, po informacijama koje sam imao, bila hladnokrvna, proračunata ubojstva, prilikom kojih uopće nisu razmišljali o posljedicama, što znači da bi to lagano mogli ponovno napraviti. Calm down, just sit down. Calm down, man. Just hold on. No, man, put that away. Put that away, man. Who is this? Chill. Four. Calm down, man. Just hold on. Snajperisti su bili spremni. Pregovarač ih je pokušao uvjeriti da ga puste iz sobe prije nego što netko drugi strada. Shouldn't have done that, man. What, man, what do you want? He's not us. That, just no, just, I'm out, no way, just man. Just gonna walk out? There's no way. Nakon dva sata ti naoružani muškarci su mu dopustili da napokon ode neozlijeđen. Talac je rekao da je bjegunce susreo u New Orleansu i da je s njima proveo nekoliko dana. Rekao je da u sobi imaju puno droge i puno gotovine. Prema njegovim saznanjima imaju samo jedan pištolj. S obzirom da su dvojica naoružanih bjegunaca bila zabarikadirana u sobi motela, nije se baš činilo vjerojatnim da bi moglo doći do mirnog raspleta. U lipnju 1997. pregovarači su okružili motel u Floridi, u kojem su se zabarikadirala dvojica naoružanih drogiranih bjegunaca, koji su tražili zbog dva ubojstva i pljačke banke u Iowi. Glavni pregovarač bio je narednik Jerry Cox. Za mene je najteži segment pregovora svladati njihovo emocionalno stanje koje je posljedica konzumiranja droge i prolongiranog budnog stanja i pokušati ih usmjeriti prema mirnom razrješenju situacije. Neko vrijeme je razgovarao s 18-godišnjim Christopherom Kaufmanom. Mladi bjegunac bio je svjestan da je okružen policijom. Narednik Cox ga je pokušao uvjeriti da bude razuman i da izađe nenaoružan. Shvatio sam da je bio umoran, iscrpljen i fizički i mentalno da bi uopće mogao donositi odluke. Iznureni Kaufman dodao je telefon svojem 22-godišnjem polubratu Jamieu McMahonu. Pregovarač je primijetio da McMahon ostavlja dojam da je lucidniji i zreliji od mlađeg brata. Rekao sam, očito mi je da si ti tu glavni. Trebaš preuzeti glavnu riječ i napraviti nešto za mene. A on je pitao, a što? Trebaš se pobrinuti za svojeg brata. Želim da ga izvedeš odavde. Ta strategija je upalila. I started this. Let me finish. McMahon nije želio da njegov brat trpi bilo kakve posljedice s kojima će se McMahon suočiti ako ostane u sobi. Članovi tima preuzeli su Kaufmana. Preostao je još samo njegov brat. McMahon je bio nesiguran i nalazio se između neodlučnosti i očaja. Znao je da su mu mogućnosti ograničene. Čuo sam nešto što mi je sličilo kao da netko puni oružje. Imao je automatski pištolj, tako da je zvučalo kao da ga je netko repetirao i ubacio metak u cijev, te je stoga oružje bilo spremno. Bio sam zabrinut. Te sam informacije proslijedio našim zapovjednicima i našem timu. McMahonova moć prosuđivanja bila je pomućena. Nije želio provesti ostatak života iza rešetaka. Zbunjen i očajan, tražio je smjernice od pregovarača. I ono što je djelovalo učinkovito je bilo konstantno podsjećanje da dok je živ, ima nada. Ima priliku. Da u Iowi nema smrtne kazne. Pred njim su bile mnoge godine tijekom kojih je mogao o ovome razmišljati.
McMahon je popustio. Četiri sata nakon početka pregovora i zadnji je bjegunac izašao iz sobe bez oružja, kako mu je i bilo savjetovano. Pregovarač je uspio riješiti situaciju bez ranjenih i mrtvih. Agenti su čuvali sobu i pretražili je. Pronašli su $29,000 u gotovini od 65,000 koliko su ukrali. Pronašli su i poluautomatski pištolj kalibra 22. Na svakom je stolu bila prazna boca piva, marihuana i metamfetamini u prahu. Balistički testovi poslije su potvrdili da su taj pištolj koristili kada su ubili one dvije žene u Iowi. Vlasti su ih ispitale odvojeno. I understand from your brother that you committed both of the murders. No. One of them. Kaufman je rekao istražiteljima da je pljačka banke bila ideja njegova polubrata. Da bi mogli izvesti pljačku, trebao im je auto. McMahon je već bacio oko na kamionet prve žrtve, koji u početku želio koristiti kao vozilo kojim bi pobjegli s mjesta zločina. Gospođa Garber poznavala je McMahona i dopustila je braći da uđu u kuću. Kaufman je tvrdio da ga je po ulasku u kuću njegov polubrat poticao da je ubije. Želio ju je ubiti da ne bi mogla prijaviti nestanak vozila. Kaufman je rekao da je dva put pucao u Barbaru Garber i onda ponovno da bi bio siguran da je mrtva. S obzirom da se McMahonu toliko dopadao njezin kamionet, želio ga je zadržati i za pljačku ukrasti neki drugi auto. McMahon je odlučio otići do druge prijateljice, Aylan Schultz. Isto kao i gospođa Garber, i druga žrtva je pustila McMahona i Kaufmana da uđu. Tvrdili su da im treba novca za benzin. Posudila im je $5. Kaufman je rekao istražiteljima da se ona sagnula da stavi kasetu, a njegov polubrat joj je pucao u potiljak. Da bi bio siguran da je mrtva, McMahon joj je ponovno pucao među oči. Polubraća su uzela Islandine ključeve i novčanik. Tijekom sljedeća tri tjedna, prije nego što su uhvaćeni u Pensacoli na Floridi, njih dvojica su potrošili $36,000 na hotele, prostitutke i drogu. Iako u Iowi ne postoji smrtna kazna, Jamie McMahon, star 22 godine, i Christopher Kaufman, star 18 godina, morali su se suočiti s federalnom smrtnom kaznom za dvije otmice automobila koje su završile smrću. Da bi izbjegli smrtnu kaznu, polubraća su priznala sve navode optužnice. I nakon njihovih osuda ostala su mnoga neodgovorena pitanja za stanovnike Iowe i glavnog zamjenika šerifa Paula DeGista. Ta dva dečka su bili obični dečki, kao bilo koja druga dvojica iz susjedstva. Ne mogu objasniti zašto su posegnuli tako daleko da bi došli do vozila i da bi išli na praznike ili da bi dojmili nekoliko djevojaka. To je jednostavno ludo. Nikada ne biste pomislili da bi oni mogli biti pojedinci koji bi to napravili, poznavajući njihove roditelje, znajući kakve su živote imali. To jednostavno nije imalo smisla. Jamie McMahon provešće ostatak života u zatvoru u Kansasu. Christopher Kaufman služi kaznu u samici u strogom zatvoru u Koloradu.